Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu svakodnevicu. Evo, zadovoljstvo mi je zapravo večeras vam reći kako su sa mnom u studiju dvojica gostiju koji će najaviti jednu malu ekskluzivu. Evo, dopuštam si to zadovoljstvo da mogu reći, jer zapravo tek kreću u najavu jedne velike kampanje, odnosno kampanje koja će prezentirati jedan turnir koji se događa u Zagrebu početkom ožujka. Pa evo, prije svega da ih predstavim. Dobro vam večer i dobrodošli. To je gospodin Azadino Mujić, reprezentativac Hrvatske u obaranju ruke, i Aleksandar Jakovac, predsjednik Hrvatskog saveza obaranja ruku i organizator turnira kojega sam već najavila. Dobro vam večer. Dobro večer i poštovanje vama i gledateljicama i gledateljima. Evo, zapravo na samom početku, možda najadekvatniji ste vi, gospodine Jakovac, da vas pitam od kud obaranje ruku u Zagrebu, u Hrvatskoj? Priča ide iz 2009. godine, to su sami začeci obaranja kod nas, gdje smo slučajno razgovaravši sa prijateljima o nekim sportovima koji su vani vrlo popularni, kao što je obaranje ruke. Ono je doživjelo čak vrhunac popularnosti 86. u svijetu nakon Stallone, ovog poznatog filma Over the Top ili Iznad svih. No kod nas jednostavno taj sport nije postojao u vrlo malim dimenzijama, neki kafički zabava nije postojao kao sport. 2009. godine krenuli smo u osnivanje 3 kluba u Zagrebu i nakon toga smo osnovali savez. Danas savez broji nakon 4,5 godine 10 klubova, skoro sve županije su zastupljene i što se tiče samog obaranja mi idemo vrlo hrabro i uzlaznom putanjom. Prvi puta se desilo, znači, ove godine 2014. početkom ožujka, 2. ožujka, to je nedjelja, radimo po prvi puta na ovim prostorima jedan profesionalni veliki turnir na kojem će nastupiti 15 država iz zemalja. Prvo, ex-Jugoslavija cijela nastupa, računajući i Kosovo, što je interesantno jer ćemo se sučeljavati u natjecateljskom smislu svi međusobno. Jugoistočna Europa i iz Afrike dolaze Marokanci, Azija, Indija, Kazahstan. Tako da vrlo jak turnir sa vrlo poznatim imenima. Europski i svjetski prvaci su ovdje. Pozivam sve odmah na početku emisije 2. ožujka, to je za 2 tjedna u nedjelju, u diskoteci The Best, poznatoj zagrebačkoj diskoteci, na naš turnir koji se zove Sokol Marić 2014. godina. Koliko je natjecatelja za sada prijavljeno? Pa po prilici oko 120-130 natjecatelja će sigurno doći. Već sada imamo ugovore sa njima i prijave, kupljene već avionske karte, tako da 120-130 je sigurno. Natjecanje ide na lijevu i desnu ruku, što znači multiplicira se broj prijava, sigurno 200-tinjak aktivnih natjecatelja. Evo, Azadino, zapravo režija će sada pustiti, evo već je pustila, jedan zanimljivi turnir. Pa možda da dok evo traje lagano, dok gledateljima zapravo predočimo o čemu se zapravo radi, ne samo isključivo onome što su pogledali na filmovima, kako u nekoj birti dvojica se zakače pa tamo njega izazove na nekakav meč. Ovo je pravo sportsko natjecanje, dakle sve je pod budnim okom sudaca, čak ih ima 3 ili koliko sudaca? Ne, inače 2 sudaca na nekim natjecanjima zbog taj drugi sudac se ne stavlja zato da bi se bolje vidjela, da ne bi smetao gledateljima. Ova 2 su jedna od najjačih obarača na svijetu. Ovaj desni ima promjer ruka od 60 cm i ovo je jedan od najjačih mečeva u 2013. godini, prošle godine. Denis Ciplenkov, on je višestruki prvak. Dave Chaffee ga pokušava ovdje dobiti. Ovdje će biti, ja mislim, strep, koliko se sjećam, jer će ispast ruke. Ovdje predsjednik saveza je ujedno i sudac na tom natjecanju, tako da ima licencu od Europskog i svjetskog saveza. Imamo još jednog suca na europskoj i svjetskoj razini, Bruno Klasić, on je isto dobio licencu. Koliko zapravo se može tu prevariti? Mislim sad, obzirom na ovo... Ne može se nikako prevariti, puno je tu kamera, usporenih snimaka, kasnije se suci još dogovaraju da li je bilo kakav faul, ako se ne mogu naći, ponavlja se meč i tako. Znači nije sustav suđenja, osim što imamo 2 suca u kojem je svako zadužen za jednu stranu stola, to jest jednog natjecatelja, sam sustav je i određen snimanjem, gdje je dozvoljeno da nakon
krive odluke, a utvrdivši na samom video recordingu da se radi o grešci, ponavlja se meč. Tako da ne postoji nikakva mogućnost da se nekoga zakine. Što je jako bitno, jer se ovdje radi, moramo gledateljima objasniti neka osnovna pravila. Laktovi su na podlozi za lakat, 20 sa 20 promjera. Kada se lakat sa te podloge pomakne, slučajno ili namjerno, radi se o faulu. 2 faula i gubitak meča. Također, glavno pravilo je da morate oboriti protivničku ruku na drugu stranu. Mislim, to svi znamo, ne? To je neka osnova u samom. A za Dino se gledate kad u oči? Ili je to ono bolje me nemoj gledati u oči? Sve zavisi. Ima natjecatelja koji jednostavno gledaju druge u oči, tipa kao u boksu i to da dobe neku agresivnost. A ima natjecatelja koji jednostavno su smireni, staloženi, čekaju znak suca da krenu što prije na start, da krenu ispred protivnika i tako svoje. Kako je krenula tvoja zapravo sportska priča sa obaranjem ruku? Otkud si se našao u tom sportu? Kao mali smo se stalno ja i brat natezali po školi. Bili smo ja i on smo bili, ja sam 2 godine stariji od njega, bio sam jači od njega i uvijek smo dominirali po osnovnoj i srednjoj školi. I kad smo vidjeli prvo natjecanje o obaranju ruke, to je bilo prije 5 godina, smo se prijavili i onda smo vidjeli da ipak nismo najjači u Hrvatskoj i tako je krenulo, znači na turnir smo došli u Zagreb, pa smo se preselili na fakultet u Zagreb i uz to smo upoznali predsjednika Saveza, osnovao se Savez, osnovao se klub u Zagrebu, vodimo ga ja i Bruno Klasić, on je ujedno sudac. Treninzi su srijedom i nedjeljom, govorim za klub u Zagrebu, već imamo preko 10 klubova u Hrvatskoj. Je li ima uopće, evo da te pitam odmah, žena? Jel se prijavljuju žene za ovo? Prijavljuje se. Nije toliko ko u svijetu, ali treba ih nagovoriti. One su sramežljive, neće one obarati, to nije za njih to, ali u svijetu ima jako puno. Postoje stereotipi kod nas da žene jednostavno možda se čak malo i srame ako su jače na ruku. No mi svake godine iz vrhunskog sporta dovedemo neku lijepu djevojku koja je uz to i europska ili svjetska prvakinja i pokazujemo ljudima da to jednostavno nije proporcionalno jedno s drugim, da mogu biti vrlo vitke. Mi imamo težinske kategorije. Znači ne radi se o obaranju ruke da imamo jednog pobjednika, nego postoje različite težinske, dobne i spolne kategorije. Tako da postoji i u 50 kila, recimo za djevojke, pobjednica koja je prvakinja svijeta. Evo, logika onda nalaže da nije sve u snazi. Ne moraš biti sad, mislim, naravno, kao i svaki sportaš moraš trenirati, moraš ići u teretanu, pretpostavljam dizati utege, sve to ima smisla, ali nije sve u snazi. Normalno nije sve u snazi zato što za svaku, da bi iskoristili snagu, potrebna vam je tehnika. Znači možete vi u teretani dizati maksimalne kilaže, ali na stolu za vrijeme obaranja ruke, ako vi tu snagu ne možete upotrijebiti, znači da kompletnu strukturu svih mišića na tijelu upotrijebite, jednostavno vam je potrebna tehnika. Bez tehnike ne možete iskoristiti snagu i jednostavno nemate prednost nad protivnikom. I dugotrajni trenažni proces. Osnova je, pazite, kao u svakom sportu. Bez treninga vi ne možete u vrhunskom sportu napraviti apsolutno nikakav rezultat. Sam pokazatelj je da nama na turnire po Hrvatskoj dolaze najjači ljudi koji su amateri iz cijele regije. Svaki amater koji nikada, na primjer, u životu nije izgubio u nekom birtijaškom kontekstu obaranja ruke, dolazi, recimo, zadnji puta imali smo u Splitu turnir gdje je došao najjači čovjek Hercegovine. Prije turnira pun je sebe, siguran je, želi razgovarati, pa kaže ovako: nikad nisam izgubio, došao sam ovdje pobijediti sve vaše natjecatelje, mi odmah znamo da će ispasti u prvom kolu. Ne? I to je do sada svaki puta bilo. Znači, naš natjecatelj koji je u sustavnom treningu, što znači svaki dan treniraju ili obaranje na stolu ili u teretani, na vitaminizaciji, aktivni sportaši u svakom kontekstu te riječi, ne mogu nikako izgubiti od amatera. Ne postoji bogom dan amater koji može pobijediti nekoga koji je u treningu. To je isto kao i u nogometu. Kad smo već kod treninga, kako to otprilike izgleda? Ima li neki posebni, recimo kao što nogometaši imaju šuteve dodatno uz, naravno tu je i trčanje i sve, ali neka dodatna tehnika na kojoj radite? Ovako, što se tiče obaranja na stolu, to obaramo u klubu srijedom i nedjeljom. Znači 2 puta tjedno imamo na stolu obaranje gdje se
sa protivnikom obaramo, pokazujemo tehniku, da li neko griješi, neko ne radi tehniku kako treba i to. A ujedno kroz cijeli tjedan se ide većina natjecatelja i u klubu koji su ovi reprezentativci, oni treniraju u teretani alternativne vježbe. Znači nisu vježbe kao u teretani, nego su kompletno drugačije. Imate znači u Rusiji i recimo u Poljskoj, imate ljudi koji rade kompletno sve sprave posebno za obaranje ruke. Znači nalik je isto teretani kao svakoj u Zagrebu. Pretpostavljam manja, možda dimenzijama nešto manja. Znači isto sprava ima koji za normalnu teretanu, ali uključuju... 20 sprava. I to vrlo velikih dimenzija. Isključivo za obaranje ruke? Da, isključivo za obaranje ruke. Gdje ne radi samo mišići ruke, nego rade mišići kompletnog tijela. Znači, za obaranje ruke nije bitna samo ruka, nego je bitno cijelo tijelo. To je znači i stav, kao u boksu, recimo? Stav, kompletno, da. Obavezno mi obaramo profesionalno obaranje stojeće. Znači, sva natjecanja su stojeći za stolom koji je visok 100 cm, kao što su gledatelji imali priliku vidjeti u ovom prilogu. Postoji li onda sjedeći, čim to ističete? Postoji sjedeće, ali u samom profesionalnom kontekstu vrh svjetskog obaranja je stojeće obaranje. Postoji sjedeće, mi čak i radimo i u Hrvatskoj jedno profesionalno natjecanje i tražimo prvaka sjedećeg obaranja, ali sva velika natjecanja su u stojećem obaranju. Evo, spomenuli ste da dolaze i svjetski i europski prvaci na turnir u ožujku. Ko su trenutno najbolji obarači ruke? Svaka kategorija nosi svoje. Da ne idemo sada u imena, jer gledateljima imena obarača neće puno značiti, mogu reći više o nacijama. Tako je. Izrazito jaki su Bugari, koji će biti u najjačem sastavu u Zagrebu. Predsjednik Svjetskog saveza iz Bugarske, tako da je 27-28 godina već u Bugarskoj, to je izrazito jak sport, izrazito budžetan, tako da su samim time i dobri. Kazahstanci, najjači vladari malih kategorija. Do 86 kila Kazahstanci vladaju svjetskom scenom, također u najjačem sastavu dolaze u Zagreb. I izrazito jaki su Amerikanci i Rusi. Amerikanci i Rusi imaju u raznim kategorijama, ali drže ovu najjaču kategoriju, krunu iznad 95 kila, u kojoj će biti, znači sve težine iznad 95 su u jednoj kategoriji. Ne? Tu su obično borbe između Amerikanaca i Rusa za svjetskog prvaka najteže kategorije. Evo, baš nekako kao i u politici, čini mi se, između Amerikanaca i Rusa, na kraju uvijek borba. Bojiš li se kad dođe on sa 60 cm promjera, ne znam, baš mene bi malo bio strah, dobro, mene sad. U mojoj kilaži nema tih promjera, zato što su bitne kilaže, onda uvijek je neko malo jači, to su mali postoci razlike u promjeru, ali nikad se nisam bojao protivnika. Uvijek dajem sve od sebe, jednostavno ne gledam ko je preko puta mene, nego jednostavno čekam suca na start i pokušavam odmah u startu dobiti. Koliko ti treba, recimo? Pa prosječni meč mi traje 1 sekundu. Općenito su mečevi su vrlo kratki u obaranju ruku. Vrlo rijetko ćete naići na meč koji traje duže od recimo 15 sekundi. Vrlo rijetko. Rekordni mečevi su na primjer 6-7 minuta, to su rekordni mečevi iz razloga što zahtijevaju izrazito puno energije. Gubi se strašno puno energije za stolom obaranja. Nekako mi zvuči kao i psihičku pripremu da to zahtjeva. Čim ti to riješiš u sekundi, znači ti si prije toga dosta psihički pripreman za ono što slijedi. Stvar je živčanog sklopa, jer ako vi potegnete se puno jačom brzinom, drugi živčani sklop jednostavno nije spreman na taj udarac vaš i jednostavno popušta njegove mišiće. To je ona taktika o kojoj si pričao. Naravno, da. Taktika je vrlo bitna, ispričavam se. Strategija. Dečki rade, ja mogu reći kao sudac, jer dosta sudim pa gledam iz prve ruke same natjecatelje. Vrlo je bitna ta koncentracija pred meč, da ne kažem sama strategija pred mečeve gdje se oni pripremaju ciljano za protivnika kojeg će dobiti u idućem kolu. S obzirom da se radi o klasičnoj eliminaciji sportskoj, oni ne znaju do 5 minuta prije meča na koga će naletiti u idućem kolu i oni su vrlo koncentrirani, tako da vam
u većini slučajeva natjecatelji uopće ne znaju kada je gotovo. Oni su toliko koncentrirani na meč da vi morate biti jako oprezni kao sudac da ih naglim pokretom ruke prekinete jer su toliko u meču da ne znaju čak da je gotov meč. Da ne govorim dalje. Što se tiče ozljeda, nekako mi taj trza izvuči kao da bi moglo doći do nekih ozljeda. Da, skoro nakon svakog treninga su blage ozljede, su mikrofrakture mišićnih vlakana, tetiva, hrskavice, zglobova, tako da trebamo uvijek koristiti suplemente vezane za ta hrskavička tkiva, vezivno tkivo i zglobove. Lomovi suci su biti zadužni da ne bude lomova. Znači ako natjecatelj ulazi u nedozvoljenu poziciju, znači gdje bi ima bilo kakve naznake da bi mogla puknuti kost, tetiva ili recimo mišić, sudac zaustavlja meč i daje mu faul. 2 faula je izgubljena borba. I tu je sudac najbitniji segment i zato uvijek upozoravamo ljude da se ne obaraju ruke, jer opasno obaranje koje nije u profesionalnim uvjetima. Suci koji znaju što rade će vas prekinuti u trenutku koji je opasan za vas, jer prepoznaju opasne situacije, sad da ih ovdje ne objašnjavamo. Najveća mogućnost loma u amaterskim uvjetima je lom nadlaktične kosti, to je humerusa. Nama se samo ovako za neku ilustraciju nikada do sada u organizaciji Saveza ni na jednom turniru nije desio lom niti fraktura bilo čega. Tako će, ja se nadam, ostati i dalje, ali to vam hoću reći da je u biti vrlo teško naći sport gdje ima manje ozljede nego kod nas. Znači na službenom natjecanju mi nismo imali niti jednu veću ozljedu u 5 godina, a radimo dosta natjecanja godišnje. Tako da to su neki uvjeti. Sva stradavanja dešavaju se u neprofesionalnim, to jest amaterskim uvjetima, u nekim lokalima katobara i to je vrlo opasno. Ali zapravo priča je tako i počela. Evo i sami ste rekli na početku u kojem filmu sa Silvestrom Stallone. Da, Over the Top. Tamo su to vidjeli i nekome je došlo do ideje, neko je došao do te ideje da može to prevesti u sport. Da, priča je išla u biti obrnuto. Stallone, sam svjetski savez postoji već od 1977. U Americi on danas recimo broji 66 država članica. Svi akteri, tadašnji najjači obarači svjetski su bili u tom filmu kao glumci, a hodajuća legenda obaranja, jedan Amerikanac je bio trener od Stallona i on ga je pripremao za obaranje. Tako da je u biti Stallone ispričao životnu priču jednog obarača koji je sve ono što se u filmu desilo, osim sad ljubavnog dijela, ne znam, jel se desio, možda i to bilo, Stallone ispričao njegovu životnu priču, jer to je čovjek koji je osvojio, John Brzenk se zove, ko zna, evo, pozdravljamo ga, on je naš prijatelj i doći će jednom zgodom i kod nas na turniru Zagreb. Osvojio je kamion, osvojio je 4-5 Harley Davidsona do sada i to je najpoznatiji obarač. O njemu je ta priča koju je Stallone ispričao. I jasno da je nakon tog filma sve bilo drugačije. Nakon tog filma se multipliciralo obaranje recimo na 100. Tako da mi danas, Hollywood, mi danas imamo situaciju da vi u Rusiji imate na svjetskom prvenstvu aktivnih natjecatelja, reprezentativaca po prilici 300-350 na svjetskom prvenstvu koji dođu. Po prilici zadnje svjetsko prvenstvo oko 1000 natjecatelja. Vrlo velika zajednica, za sada u Hrvatskoj neafirmirana, ali mislim u početku smo. 4-5 godina ovaj profesionalni turnir će donijeti puno na popularizaciji obaranja i masu ljudi će, koji nisu čuli za obaranje, ja mislim u ova 2 tjedna, izlazit ćemo im čak ono iz konzerve, kako se kaže, tako da će čuti za obaranje sigurno. Evo, ja opet napominjem, ja sam imala tu čast da ipak ugostim vas prva. Došli smo do samog kraja, znate kako kažu u ugodnom razgovoru, brzo vrijeme prolazi. Hvala vam puno, tebi Azadino i vama gospodine Aleksandar, što ste izdvojili vremena i došli. Za kraj možda još samo da spomenemo taj datum. Još ćemo jednom pozvati, tako je, hvala vam puno. Još jedanput pozivamo sve gledatelje. Best Sokol Marić 2014. godina, 2. ožujka, nedjelja, u 14 sati su kvalifikacije. Pozivamo sve gledatelje u 17 na završnicu. Finalne borbe, imamo 12 kategorija finalnih borbi i šećer na kraju je otvorena kategorija gdje će svi pobjednici međusobno, i tu dolazimo do ovih najzanimljivijih situacija gdje čovjek sa 60 kg obara protiv drugoga od 160, a vidjet ćete da nije uvijek da ovaj od 160 pobjeđuje. Tako da 2. ožujka vidimo se u Bestu. Azadino, spreman si? Naravno. Hvala vama, cijenjeni gledatelji. Prvi dio emisije evo približio se kraju. Nakon kratkog bloka reklama vraćamo se u studio.
Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu svakodnevicu. Evo, zadovoljstvo mi je zapravo večeras vam reći kako su sa mnom u studiju dvojica gostiju koji će najaviti jednu malu ekskluzivu. Evo, dopuštam si to zadovoljstvo da mogu reći, jer zapravo tek kreću u najavu jedne velike kampanje, odnosno kampanje koja će prezentirati jedan turnir koji se događa u Zagrebu početkom ožujka. Pa evo, prije svega da ih predstavim. Dobro vam večer i dobrodošli. To je mladi gospodin Zadino Mujić, reprezentativac Hrvatske u obaranju ruke, i Aleksandar Jakovac, predsjednik Hrvatskog saveza obaranja ruku i organizator turnira kojega sam već najavila. Dobro vam večer. Dobro večer i poštovanje vama i gledateljicama i gledateljima. Evo, zapravo na samom početku, možda najadekvatniji ste vi, gospodine Jakovac, da vas pitam od kud obaranje ruku u Zagrebu, u Hrvatskoj. Priča ide iz 2009. godine, to su sami začeci obaranja kod nas, gdje smo slučajno razgovaravši sa prijateljima o nekim sportovima koji su vani vrlo popularni, kao što je obaranje ruke. Ono je doživjelo čak vrhunac popularnosti 86. u svijetu nakon Stallone, ovog poznatog filma Over the Top ili Iznad svih. No kod nas jednostavno taj sport nije postojao u vrlo malim dimenzijama, neki kafički zabava nije postojao kao sport. 2009. godine krenuli smo u osnivanje 3 kluba u Zagrebu i nakon toga smo osnovali savez. Danas savez broji nakon 4,5 godine 10 klubova, skoro sve županije su zastupljene i što se tiče samog obaranja mi idemo vrlo hrabro i uzlaznom putanjom. Prvi puta se desilo, znači, ove godine 2014. početkom ožujka, 2. ožujka, to je nedjelja, radimo po prvi puta na ovim prostorima jedan profesionalni veliki turnir na kojem će nastupiti 15 država iz zemalja. Prvo, ex-Jugoslavija cijela nastupa, računajući i Kosovo, što je interesantno jer ćemo se sučeljavati u natjecateljskom smislu svi međusobno. Jugoistočna Europa i iz Afrike dolaze Marokanci, Azija, Indija, Kazahstan. Tako da vrlo jak turnir sa vrlo poznatim imenima. Europski i svjetski prvaci su ovdje. Pozivam sve odmah na početku emisije 2. ožujka, to je za 2 tjedna u nedjelju, u diskoteci The Best, poznatoj zagrebačkoj diskoteci, na naš turnir koji se zove Sokol Marić 2014. godina. Koliko je natjecatelja za sada prijavljeno? Pa po prilici oko 120-130 natjecatelja će sigurno doći. Već sada imamo ugovore sa njima i prijave, kupljene već avionske karte, tako da 120-130 je sigurno. Natjecanje ide na lijevu i desnu ruku, što znači multiplicira se broj prijava, sigurno 200-tinjak aktivnih natjecatelja. Evo, Zadino, zapravo režija će sada pustiti, evo već je pustila, jedan zanimljivi turnir. Pa možda da dok evo traje lagano, dok gledateljima zapravo predočimo o čemu se zapravo radi, ne samo isključivo onome što su pogledali na filmovima, kako u nekoj birti dvojica se zakače pa tamo ovaj njega izazove na nekakav meč. Ovo je pravo sportsko natjecanje, dakle sve je pod budnim okom sudaca, čak ih ima 3 ili koliko sudaca? Ne, inače 2 sudaca na nekim natjecanjima zbog taj drugi sudac se ne stavlja zato da bi se bolje vidjela, da ne bi smetao gledateljima. Ova 2 su jedna od najjačih obarača na svijetu. Ovaj desni ima promjer ruka od 60 cm i ovo je jedan od najjačih mečeva u 2013. godini, prošle godine. Denis Ciplenkov, on je višestruki prvak. Dave Chaffee ga pokušava ovdje dobiti. Ovdje će biti, ja mislim, strep, koliko se sjećam, jer će ispast ruke. Ovdje predsjednik saveza je ujedno i sudac na tom natjecanju, tako da ima licencu od Europskog i svjetskog saveza. Imamo još jednog suca na europskoj i svjetskoj razini, Bruno Klasić, on je isto dobio licencu. Koliko zapravo se može tu prevariti? Mislim sad, obzirom na ovo... Ne može se nikako prevariti, puno je tu kamera, usporenih snimaka, kasnije se suci još dogovaraju da li je bilo kakav faul, ako se ne mogu naći, ponavlja se meč i tako. Znači nije sustav suđenja, osim što imamo 2 suca u kojem je svako zadužen za jednu stranu stola, to jest jednog natjecatelja, sam sustav je i određen snimanjem, gdje je dozvoljeno da nakon
krive odluke, a utvrdivši na samom video recordingu da se radi o grešci, ponavlja se meč. Tako da ne postoji nikakva mogućnost da se nekoga zakine. Što je jako bitno jer se ovdje radi, moramo gledateljima objasniti neka osnovna pravila. Laktovi su na podlozi za lakat 20 sa 20 promjera. Kada se lakat sa te podloge pomakne, slučajno ili namjerno, radi se o faulu. 2 faula i gubitak meča. također glavno pravilo je da morate oboriti protivničku ruku na drugu stranu. Mislim, to svi znamo, ne? To je neka osnova u samom sportu. A za Dine se gledate kad u oči? Ili je to ono bolje me nemoj gledati u oči? Sve zavisi. Ima natjecatelja koji jednostavno gledaju druge u oči, tipa kao u boksu i to da dobe neku agresivnost, a ima natjecatelja koji jednostavno su smireni, staloženi, čekaju znak suca da krenu što prije na start, da krenu ispred protivnika i tako svoje. Kako je krenula tvoja zapravo sportska priča sa obaranjem ruku? Otkud si se našao u tom sportu? Kao mali smo se stalno ja i brat natezali po školi. Bili smo ja i on smo bili, ja sam 2 godine stariji od njega, bio sam jači od njega i uvijek smo dominirali po osnovnoj i srednjoj školi. I kad smo vidjeli prvo natjecanje u obaranju ruke, to je bilo prije 5 godina, smo se prijavili i onda smo vidjeli da ipak nismo najjači u Hrvatskoj i tako je krenulo, znači na turnir smo došli u Zagreb, pa smo se preselili na fakultet u Zagreb i uz to smo upoznali predsjednika Saveza, osnovao se Savez, osnovao se klub u Zagrebu, vodimo ga ja i Bruno Klasić, on je ujedno sudac. Treninzi su srijedom i nedjeljom, govorim za klub u Zagrebu, već imamo preko 10 klubova u Hrvatskoj. Je li ima uopće, da te pitam odmah, žena? Jel se prijavljuju žene za ovo? Prijavljuje se. Nije toliko ko u svijetu, ali treba ih nagovoriti. One su sramežljive, neće one obarati, to nije za njih to, ali u svijetu ima jako puno. Postoje stereotipi kod nas da žene jednostavno možda se čak malo i srame ako su jače na ruku. No mi svake godine iz vrhunskog sporta dovedemo neku lijepu djevojku koja je uz to i europska ili svjetska prvakinja i pokazujemo ljudima da to jednostavno nije proporcionalno jedno s drugim, da mogu biti vrlo vitke. Mi imamo težinske kategorije. Znači ne radi se o obaranju ruke da imamo jednog pobjednika, nego postoje različite težinske, dobne i spolne kategorije. Tako da postoji i u 50 kila, recimo za djevojke, pobjednica koja je prvakinja svijeta. Evo, logika onda nalaže da nije sve u snazi. Ne moraš biti sad, mislim, naravno, kao i svaki sportaš moraš trenirati, moraš ići u teretanu, pretpostavljam dizati utege, sve to ima smisla, ali nije sve u snazi. Normalno nije sve u snazi zato što za svaku da bi iskoristili snagu potrebna vam je tehnika. Znači možete vi u teretani dizati maksimalne kilaže, ali na stolu za vrijeme obaranja ruke ako vi tu snagu ne možete upotrijebiti, znači da kompletnu strukturu svih mišića na tijelu upotrijebite, jednostavno vam je potrebna tehnika. Bez tehnike ne možete iskoristiti snagu i jednostavno nemate prednost nad protivnikom. I dugotrajni trenažni proces. Osnova je, pazite, kao u svakom sportu. Bez treninga vi ne možete u vrhunskom sportu napraviti apsolutno nikakav rezultat. Sam pokazatelj je da nama na turnire po Hrvatskoj dolaze najjači ljudi koji su amateri iz cijele regije. Svaki amater koji nikada, na primjer, u životu nije izgubio u nekom birtijaškom kontekstu obaranja ruke, dolazi, recimo, zadnji puta imali smo u Splitu turnir gdje je došao najjači čovjek Hercegovine. Prije turnira pun je sebe, siguran je, želi razgovarati, pa kaže ovako: nikad nisam izgubio, došao sam ovdje pobijediti sve vaše natjecatelje, mi odmah znamo da će ispasti u prvom kolu. Ne? I to je do sada svaki puta bilo. Znači, naš natjecatelj koji je u sustavnom treningu, što znači svaki dan treniraju ili obaranje na stolu ili u teretani, na vitaminizaciji, aktivni sportaši u svakom kontekstu te riječi, ne mogu nikako izgubiti od amatera. Ne postoji bogom dan amater koji može pobijediti nekoga koji je u treningu. To je isto kao i u nogometu.
Kad smo već kod treninga, kako to otprilike izgleda? Ima li neki posebni, recimo kao što nogometaši imaju šuteve dodatno uz, naravno tu je i trčanje i sve, ali neka dodatna tehnika na kojoj radite kao? Ovako, što se tiče obaranja na stolu, to obaramo u klubu srijedom i nedjeljom. Znači 2 puta tjedno imamo na stolu obaranje gdje se sa protivnikom obaramo, pokazujemo tehniku, da li neko griješi, neko ne radi tehniku kako treba i to. A ujedno kroz cijeli tjedan se ide većina natjecatelja i u klubu koji su ovi reprezentativci, oni treniraju u teretani alternativne vježbe. Znači nisu vježbe kao u teretani, nego su kompletno drugačije. Imate znači u Rusiji i recimo u Poljskoj, imate ljudi koji rade kompletno sve sprave posebno za obaranje ruke. Znači nalik je isto teretani kao svakoj u Zagrebu. Pretpostavljam manja, možda dimenzijama nešto manje. Znači isto sprava ima koji za normalnu teretanu, ali uključuju... 20 sprava. I to vrlo velikih dimenzija. Isključivo za obaranje ruke? Da, isključivo za obaranje ruke. Gdje ne radi samo mišići ruke, nego rade mišići kompletnog tijela. Znači, za obaranje ruke nije bitna samo ruka, nego je bitno cijelo tijelo. To je znači i stav, kao u boksu, recimo? Stav, kompletno, da. Obaveznost, mi obaramo profesionalno obaranje stojeće. Znači, sva natjecanja su stojeći za stolom koji je visok 100 cm, kao što su gledatelji imali priliku vidjeti u ovom prilogu. Postoji li onda sjedeći, čim to ističete? Postoji sjedeće, ali u samom profesionalnom kontekstu vrh svjetskog obaranja je stojeće obaranje. Postoji sjedeće, mi čak i radimo i u Hrvatskoj jedno profesionalno natjecanje i tražimo prvaka sjedećeg obaranja, ali sva velika natjecanja su u stojećem obaranju. Evo, spomenuli ste da dolaze i svjetski i europski prvaci na turnir u ožujku. Ko su trenutno najbolji obarači ruke? Svaka kategorija nosi svoje. Da ne idemo sada u imena, jer gledateljima imena obarača neće puno značiti, mogu reći više o nacijama. Tako je. Izrazito jaki su Bugari, koji će biti u najjačem sastavu u Zagrebu. Predsjednik Svjetskog saveza iz Bugarske, tako da je 27-28 godina već u Bugarskoj, to je izrazito jak sport, izrazito budžetan, tako da su samim time i dobri. Kazahstanci, najjači vladari malih kategorija. Do 86 kila Kazahstanci vladaju svjetskom scenom, također u najjačem sastavu dolaze u Zagreb. I izrazito jaki su Amerikanci i Rusi. Amerikanci i Rusi imaju u raznim kategorijama, ali drže ovu najjaču kategoriju, krunu iznad 95 kila, u kojoj će biti, znači sve težine iznad 95 su u jednoj kategoriji. Ne? Tu su obično borbe između Amerikanaca i Rusa za svjetskog prvaka najteže kategorije. Evo, baš nekako kao i u politici, čini mi se, između Amerikanaca i Rusa, na kraju uvijek borba. Bojiš li se kad dođe on sa 60 cm promjera, ne znam, baš mene bi malo bio strah, dobro, mene sad. U mojoj kilaži nema tih promjera, zato što su bitne kilaže, onda uvijek je neko malo jači, to su mali postoci razlike u promjeru, ali nikad se nisam bojao protivnika. Uvijek dajem sve od sebe, jednostavno ne gledam ko je preko puta mene, nego jednostavno čekam suca na start i pokušavam odmah u startu dobiti. Koliko ti treba, recimo? Pa prosječni meč mi traje 1 sekundu. Općenito su mečevi su vrlo kratki u obaranju ruku. Vrlo rijetko ćete naići na meč koji traje duže od recimo 15 sekundi. Vrlo rijetko. Rekordni mečevi su na primjer 6-7 minuta, to su rekordni mečevi iz razloga što zahtijevaju izrazito puno energije. Gubi se strašno puno energije za stolom obarajući. Nekako mi zvuči kao i psihičku pripremu da to zahtjeva. Čim ti to riješiš u sekundi, znači ti si prije toga dosta psihički pripreman za ono što slijedi. Stvar je živčanog sklopa, jer ako vi potegnete se puno jačom brzinom, drugi živčani sklop jednostavno nije spreman na taj udarac vaš i jednostavno popušta njegove mišiće. To je ona taktika o kojoj si pričao. Naravno, da. Taktika je vrlo bitna, ispričavam se. Strategija. Dečki rade, ja mogu reći kao sudac, jer dosta sudim pa gledam iz prve ruke same natjecatelje. Vrlo je bitna ta koncentracija pred meč, da ne kažem sama strategija pred mečeve gdje se oni pripremaju ciljano za protivnika kojeg će dobiti u idućem kolu. S obzirom da se radi o klasičnoj eliminaciji sportskoj, oni ne znaju do 5 minuta prije meča na koga će naletiti u idućem kolu i oni su vrlo koncentrirani tako da vam
u većini slučajeva natjecatelji uopće ne znaju kada je gotovo. Oni su toliko koncentrirani na meč da vi morate biti jako oprezni kao sudac da ih naglim pokretom ruke prekinete ili su toliko u meču da ne znaju čak da je gotov meč. Da ne govorim dalje. Što se tiče ozljeda, nekako mi taj trza izvuči kao da bi moglo doći do nekih ozljeda. Da, skoro nakon svakog treninga su blage ozljede, su mikrofrakture mišićnih vlakana, tetiva, hrskavice, zglobova, tako da trebamo uvijek koristiti suplemente vezane za ta hrskavička tkiva, vezivno tkivo i zglobove. Lomovi suci su biti zadužni da ne bude lomova. Znači, ako natjecatelj ulazi u nedozvoljenu poziciju, znači gdje bi ima bilo kakve naznake da bi mogla puknuti kost, tetiva ili recimo mišić, sudac zaustavlja meč i daje mu faul. 2 faula je izgubljena borba. I tu je sudac najbitniji segment i zato uvijek upozoravamo ljude da se ne obaraju ruke, jer opasno obaranje koje nije u profesionalnim uvjetima. Suci koji znaju što rade će vas prekinuti u trenutku koji je opasan za vas jer prepoznaju opasne situacije, sad da ih ovdje ne objašnjavamo. Najveća mogućnost loma u amaterskim uvjetima je lom nadlaktične kosti, to je humerusa. Nama se, samo ovako za neku ilustraciju, nikada do sada u organizaciji Saveza ni na jednom turniru nije desio lom niti fraktura bilo čega. Tako će, ja se nadam, ostati i dalje, ali to vam hoću reći da je u biti vrlo teško naći sport gdje ima manje ozljede nego kod nas. Znači, na službenom natjecanju mi nismo imali niti jednu veću ozljedu u 5 godina, a radimo dosta natjecanja godišnje. Tako da to su neki uvjeti. Sva stradavanja dešavaju se u neprofesionalnim, to jest amaterskim uvjetima, u nekim lokalima katobara i to je vrlo opasno. Ali zapravo priča je tako i počela. Evo i sami ste rekli na početku u kojem filmu sa Silvestrom Stalloneom. Da, Over the Top. Tamo su to vidjeli i nekome je došlo do ideje, neko je došao do te ideje da može to prevesti u sport. Da, priča je išla u biti obrnuto. Stallone, sam Svjetski savez postoji već od 1977. U Americi on danas recimo broji 66 država članica. Svi akteri, tadašnji najjači obarači svjetski su bili u tom filmu kao glumci, a hodajuća legenda obaranja, jedan Amerikanac je bio trener od Stallona i on ga je pripremao za obaranje. Tako da je u biti Stallone ispričao životnu priču jednog obarača koji je sve ono što se u filmu desilo, osim sad ljubavnog dijela, ne znam, jel se desio, možda i to bilo, Stallone ispričao njegovu životnu priču, jer to je čovjek koji je osvojio, John Brzenk se zove, ko zna, evo, pozdravljamo ga, on je naš prijatelj i doći će jednom zgodom i kod nas na turniru Zagreb. Osvojio je kamion, osvojio je 4-5 Harley Davidsona do sada i to je najpoznatiji obarač. O njemu je ta priča koju je Stallone ispričao. I jasno da je nakon tog filma sve bilo drugačije. Nakon tog filma se multipliciralo obaranje recimo na 100. Tako da mi danas, Hollywood, mi danas imamo situaciju da vi u Rusiji imate na svjetskom prvenstvu aktivnih natjecatelja, reprezentativaca po prilici 350 na svjetskom prvenstvu koji dođu. Po prilici zadnje svjetsko prvenstvo oko 1000 natjecatelja. Vrlo velika zajednica, za sada u Hrvatskoj neafirmirana, ali mislim u početku smo. 4-5 godina ovaj profesionalni turnir će donijeti puno na popularizaciji obaranja i masu ljudi će, koji nisu čuli za obaranje, ja mislim u ova 2 tjedna, izlazit ćemo im čak i ono iz konzerve, kako se kaže, tako da će čuti za obaranje sigurno. Evo, ja opet napominjem, ja sam imala tu čast da ipak ugostim vas prva. Došli smo do samog kraja, znate kako kažu u ugodnom razgovoru, brzo vrijeme prolazi. Hvala vam puno, tebi Azadino i vama gospodine Aleksandar, što ste izdvojili vremena i došli. Za kraj možda još samo da spomenemo taj datum. Još ćemo jednom pozvati, tako je, hvala vam puno. Još jedanput pozivamo sve gledatelje. Best Sokol Marić 2014. godina, 2. ožujka, nedjelja, u 14 sati su kvalifikacije. Pozivamo sve gledatelje u 17 na završnicu. Finalne borbe, imamo 12 kategorija finalnih borbi i šećer na kraju je otvorena kategorija gdje će svi pobjednici međusobno, i tu dolazimo do ovih najzanimljivijih situacija gdje čovjek sa 60 kg obara protiv drugoga od 160, a vidjet ćete da nije uvijek da ovaj od 160 pobjeđuje. Tako da 2. ožujka vidimo se u bestu. Azadino, spreman si? Naravno. Hvala vama, cijenjeni gledatelji. Prvi dio emisije evo približio se kraju. Nakon kratkog bloka reklama vraćamo se u studio.